Instrumentna ploča pruža vam sve podatke koji su vam potrebni za vožnju. Sastoji se uglavnom od brzinomjera i pokazivača razine goriva. Prikazuje status rada vozila i upozorava vas na bilo kakav kvar. Crveno kontrolno svjetlo uglavnom znači da morate zaustaviti vozilo čim to dozvole uvjeti u prometu. Narančasto kontrolno svjetlo znači da je potreban postupak koji trebate obaviti vi ili zastupnik tvrtke Renault. Putno računalo prikuplja i prikazuje korisne podatke o vašim putovanjima. Naprimjer, može prikazati prijeđenu udaljenost, prosječnu brzinu i prosječnu potrošnju ili predviđeni domet na temelju rute. Da biste se pomaknuli kroz te informacije, više puta dodirnite ove gumbe. Možete i poništiti neke podatke o putovanju dugim pritiskom ovog gumba. Putno računalo prikazuje i poruku ili sličicu kako bi vas upozorilo na radne greške. Konačno, na digitalnom dijelu zaslona putnog računala možete vidjeti sve vrste pomoći u vožnji koje ste uključili. Napomena, pomoću te kontrole na lijevoj strani upravljača možete promijeniti svjetlinu zaslona.